Socijalni rad, mediji i percepcija javnosti. Mediji imaju značajnu ulogu u pružanju javnosti informacije o socijalnim radnicima, njihovim korisnicima i problemima s kojima se susreću. Svjedoci smo da status socijalne službe u medijima u zadnjih nekoliko godina nije nešto pretjerano pozitivan. Čovjek može steći dojam da se u profesiji socijalnog rada događaju samo ružne stvari. To je zato što socijalni rad kao profesija medijima pruža loše vijesti u izobilju. Zlostavljanje, nasilje, zanemarivanje daleko su najčitanije priče na portalima. Problem također predstavlja i to što veliki broj ljudi niti poznaje sustav socijalne skrbi, niti je imao ikakvog kontakta s tim sustavom. Stoga ne treba čuditi što je slika u medijima i percepcija javnosti takva kakva je. Mediji s jedne strane opisuju socijalne radnike kao otimače djece i zlorabitelja autoriteta, s druge strane kao nesposobne, naivne ili spore birokrate. Kada se dogodi nekakav nesretni slučaj, neretko socijalni radnici predstavljaju sve ono loše u ovoj profesiji. To predstavlja problem zato što negativno i netočno izvještavanje potkopava povjerenje u socijalne službe i njihovu mogućnost zaštite potrebitih. Također, brojne istraživanja su pokazala da negativno medijsko izvještavanje stvara stres i pad morala kod socijalnih radnika, te isto tako može dovesti do zatvaranja socijalne službe prema medijima. Tko je kriv, zavisi koga pitate. Socijalni radnici kritiziraju medije da samo traže senzacionalizam, da ih nije briga za pozitivne primjene u profesiji socijalnog rada, te da ne razumiju obvezu zaštite korisnikove privatnosti. Mediji pak kritiziraju socijalne radnike da se skrivaju iza koncepta povjerljivosti, te da nemaju razvijene vještine u odnosima s javnošću. Istina je vjerovatno negdje u sredini. S jedne strane, članci poput ovoga, u kojemu se navodi da gotovo ne postoji centar za socijalnu skrb u Hrvatskoj u kojem nisu utvrđeni propusti ili nečinjenja, zasigurno ne doprinose poboljšanju situacije. S druge pak strane, primjer Zadarskog centra za socijalnu skrb, koji se uglavnom opisuje kao ukleti centar ili kao najneučinkovitiji centar u državi, pokazuje da nisu mediji jedini krivac za ovakvu situaciju. Da bi se poboljšao odnos medijima, može se, na primjer, organizirati zajedničke konferencije i okrugle stolovi na kojima će i novinari i socijalni radnici iznijeti svoje stavove. Može se uspostaviti suradnja između studenata novinarstva i socijalnog rada, bilo putom slušanja predavanja na zajedničkom kolegiju ili sudjelovanjem na nekom zajedničkom projektu. Također je potreban veći i djelotvorniji angažman službe za odnose s javnošću, jer dosadašnja priopćenja na internetskim stranicama komore očito nisu polučila neke veće rezultate. Što se tiče poboljšanja percepcije u javnosti, bivša ministrica Murganić prije par mjeseci spomenula je da se radi na filmu koji će se prikazati kako izgleda radni dan socijalnog radnika, a sve u svrhu kako bi javnost dobila priliku vidjeti s čime se sve socijalne radnici susreću. Isto tako, potrebno je ostvariti bolju suradnju sa lokalnim medijima. Oni moraju biti izvor putem kojeg će se javnosti plasirati pozitivne priče. Hvala.